planina Mount Whitney najviša je točka Kalifornije. Kamena stijena visoka gotovo 4500 metara simbol je snage i sigurnosti, pa ne čudi da je zapovjedni brod 6. flote američke ratne mornarice dobio ime upravo po njoj. Kao admiralski brod 6. flote želimo projicirati sigurnost i snagu te našim partnerima i saveznicima pokazati da su Sjedinjene Američke Države ovdje kako bi podržale blagostanje i mir. Na brodu dugom više od 200 metara nalazi se količina hrane s kojom bi posada mogla preživjeti čak 90 dana, a prevozi ukupno 1 milijun galona goriva. Pored toga, Mount Whitney nešto je drugačiji od većine brodova američke ratne mornarice. Pola posade čini vojska, a pola mornari civili. Isti oni mornari koje možete vidjeti da voze tankere i teretne brodove, mi ih imamo ovdje. To su profesionalni mornari koji pružaju tehničku podršku, osiguravaju zalihe, kuhaju nam hranu, voze brod, kako bi se osoblje ratne mornarice moglo fokusirati na misiju. Njihova je misija zapovijedati američkom mornaricom na bilo kojem kraju svijeta, a njihovo oružje – komunikacija. Za tu svrhu brod je opremljen najmodernijom tehnologijom koja može primati velike količine podataka. Ovdje imamo 150 radnih jedinica koje omogućavaju zapovjedniku da izvrši sve ciljeve i zadaće koje se stave pred 6. flotu. Ja rukovodim komunikacijskim mrežama na brodu i volim svoj posao. Na brodu se trenutno nalazi 320 članova posade koji 6 mjeseci provode odvojeni od svojih obitelji. Kako je ovo već 6. put da se Mount Whitney vraća u brodogradilište Viktor Lenac, nekima je Rijeka već poznata. Uvijek se rado vraćam u Rijeku. Ovo mi je već 3. put da sam ovdje. Ljudi su srdačni, a hrana je odlična. Posjetila sam i Plitvička jezera, prekrasna su. Bila sam ondje u ljeto 2017. godine i ponovno prije nekoliko tjedana. Volim Hrvatsku, preljepa je zemlja, ljudi su vrlo srdačni, gostoljubljivi, stekla sam ovdje puno prijatelja, a priroda je prekrasna, jezera, šume, plaže, sve mi se sviđa, a i hrana je odlična. Prošle je godine posada broda proputovala više od 40.000 nautičkih milja. Nakon Rijeke, Mount Whitney kreće prema središnjem Mediteranu kako bi sudjelovao u jednoj od NATO vježbi, najvećoj još od završetka hladnog rata. U Hrvatsku se ponovno vraćaju početkom iduće godine, a njihovo je odredište ponovno brodogradilište Viktor Lenac. Suradnja remontnog brodogradilišta i američke vojske se tako i dalje nastavlja, a s tom suradnjom zadovoljne su obje strane.